Lijepi pozdrav svima. U ovom videu naučit ćemo što je to razlika skupova. Pa prvo se prisjetimo kako se računa razlika brojeva. Naprimjer, u zadatku 5-2 zamišljamo da imamo 5 komada nečega, naprimjer 5 jabuka, a ovaj -2 nam kaže da trebamo maknuti 2 jabuke i onda je pitanje koliko nam je jabuka ostalo. Ostale su nam 3 jabuke, znači 5-2 je 3. Pređemo sad na razliku skupova. Recimo da imamo ovakav Venov dijagram, dakle u skupu A su svi ovi brojevi, 1, 2, 3 i 4, a u skupu B su 1 i 3. Razlika skupova A i B je skup kojeg dobijemo tako da uzmemo sve elemente skupa A i od tuda maknemo elemente skupa B. Dakle, uočimo sve elemente skupa A, to su ovi unutar žutoga, dakle 1, 2, 3 i 4, i od tuda trebamo maknuti sve elemente skupa B. A elementi skupa B su, evo, ovi unutar zelenog. Dakle, trebamo maknuti 1 i 3. I pitanje je koji elementi su nam sad ostali u ovom skupu, u ovom žutom. Dakle, ostali su nam 2 i 4. Dakle, u razlici skupova A i B nalaze se elementi 2 i 4. Ako su vam moje video lekcije od koristi, lajkajte ih, komentirajte, dijelite i pretplatite se na moj YouTube kanal. Razliku skupova A i B označavamo ovako. Dakle, pišemo A, pa kosa crta, pa B i ta kosa crta mora biti nagnuta ovako kako je baš ovdje prikazano. Ne može ona na drugu stranu. Ova se inače na engleskom naziva backslash i baš ta mora biti. Dakle, ovo je oznaka za razliku skupova A i B i ovo čitamo A bez B. Dakle, ovo A bez B značenje toga je da uzmemo sve elemente skupa A bez elemenata skupa B. Znači, izbacimo one iz skupa B. Pa da vidimo čemu će onda biti jednaka ta razlika A bez B. Kao što smo rekli, razlika skupova A i B je skup. Budući da je ta razlika skup, otvorit ćemo vitičastu zagradu i u njoj ćemo zapisati koji elementi su u tom skupu, a rekli smo već gore da su to 2 i 4. Dakle, pišemo 2 i 4 i zatvorimo vitičastu zagradu. Evo i time smo uočili čemu je jednaka razlika skupova A i B u ovom slučaju. Dakle, razlika skupova A i B je skup svih elemenata skupa A za koje vrijedi da oni nisu elementi skupa B. To je to što smo i malo prije rekli. Ajmo vidjeti u ovom primjeru kako ćemo ovdje naći razliku skupova A i B. Dakle, uočimo prvo elemente ovog prvog skupa. Dakle, uočimo elemente skupa A i od tuda moramo maknuti ovaj bez, kaže maknut ćemo elemente ovog drugog skupa. A elementi drugog skupa, to je skupa B, su ovi zeleni. Pa kad od svih ovih koji su bili u žutom maknemo ovo što je u zelenom, što nam je ostalo? Evo, ostalo nam je ovo što je sad u žutom. Dakle, ostali su nam elementi 1 i 5. Dakle, A bez B je skup u kojem su elementi 1 i 5. Ajmo još uočiti čemu bi bila jednaka razlika skupova B i A. Dakle, ako zamijenimo slova A i B, hoćemo li dobiti isto? Naravno, nećemo. Dakle, sad nam je prvi skup B, dakle, krećemo od njega. Prvo gledamo njegove elemente. Ovaj bez kaže da ćemo od tuda maknuti sve elemente onog drugog skupa koji piše, znači sve elemente skupa A. Uočimo sad elemente skupa A, znači to su ovi u žutom, i njih trebamo maknuti. Ovo što nam je preostalo su elementi skupa B bez A. I dakle, u tom skupu su 3, 6 i 7. Dakle, uočimo još jednom, u ovom što sad vidimo žuto, to su elementi skupa A bez B. Dakle, samo ovo čitanje A bez B kaže to su svi oni koji su u A bez onih koji su u B. A ovo zeleno predstavlja skup B bez A,
I kao što ovaj naziv BBZA kaže, tu su svi elementi skupa B bez elemenata skupa A. I uočavamo da skupovi A bez B i B bez A ne moraju biti jednaki. U većini slučajeva i nisu. A sjećate li se od prije što predstavlja ovaj rozidio, koji je to skup vezan uz A i B? Pa to je presjek skupova A i B. Vratimo se malo na onaj prošli primjer, onaj prvi koji smo imali. Tamo smo išli gledati čemu je jednak skup A bez B. Dakle, uočili smo skup A i iz njega smo maknuli sve elemente skupa B i ostali su nam 2 i 4. A čemu će ovdje biti jednak skup B bez A? Ako želite, zaustavite video pa prvo razmislite sami. Zaustavite ga sad. Ajmo vidjeti zajedno. Dakle, gledamo prvo elemente skupa B, to je ovo zeleno, i iz tog zelenog dijela trebamo maknuti sve one elemente koji su iz A. Znači, mi bismo trebali maknuti sve ovo što je iz žutog. Žuto je sad sve ovo zajedno. Pa kad iz zelenog maknemo to što je žuto, zapravo smo maknuli ovaj 1 i 3. I što nam je sad ostalo? Pa ništa. Znači, ostao nam je kakav skup, ako u njemu nema ni jednog elementa, to je prazan skup. Dakle, ako je skup B podskup skupa A, kao što je to ovaj gore slučaj, tada je B bez A prazan skup. Uočimo sad što će se dogoditi u ovom primjeru. Dakle, imamo skup A, čiji su elementi 1, 2 i 3, i pitamo se čemu su jednaki skupovi A bez A i A bez praznog skupa. Ajde, zaustavite video pa prvo razmislite o ovome sami. Zaustavite ga sad. Ajmo sad i zajedno. A bez A. Dakle, ovaj prvi A nam kaže uoči sve elemente skupa A, to su 1, 2 i 3. Bez nam kaže sad ćeš od tuda maknuti. A ovaj zadnji A nam kaže makni sve elemente skupa A. Dakle, imali smo na početku elemente 1, 2 i 3 i otuda mičemo sve te elemente, i 1, i 2, i 3. Što će nam tada ostati? Pa prazan skup. Ništa nam neće ostati. A u ovom drugom slučaju, kad imamo A bez praznog skupa, dakle, imamo prvo sve elemente skupa A, to su 1, 2 i 3, i otuda mičemo ništa. Ne mičemo ništa. Znači, kao krenemo nešto micat, a onda kažemo, ma ipak nećemo ništa maknuti. Znači, ostat će i dalje 1, 2 i 3, jer ništa nismo maknuli. Znači, ostat će cijeli skup A. Ovo što smo tu zaključili vrijedit će i općenito, ne samo u ovom slučaju. Dakle, to vrijedi za bilo koji skup A. I te jednakosti su slične onima koje vrijede za brojeve. Ova prva A bez A je slično kao kad od nekog broja oduzmemo isti taj broj. Pa kad oduzmemo isti taj broj, ostaje nam nula. Jel, imam pet jabuka i maknem svih pet jabuka, ostaje nam ni jedna jabuka. To je slično ovome. A ova druga jednakost je slična tome kad od nekog broja oduzimamo nulu, pa nam ostane isti taj broj. Jel, imam pet jabuka i onda mi neko uzme, ništa mi ne uzme. Kao krene mi neko uzimati, ali mi ipak ništa ne uzme i ostane mi svih pet. To je slično i ovoj razlici skupova u drugom slučaju. I zadnji primjer koji zajedno rješavamo. Imamo skupove M i S prikazane Venovim dijagramom kojeg vidimo. Traže se razlike skupova M i S, a zatim i skupova S i M. Predlažem da zaustavite video i da ovo prvo riješite sami. Zaustavite ga sad. Ajmo ovo riješiti sad i zajedno. Dakle, M bez S. Gledam sve elemente skupa M, to su pas, hrčak i mačak, i od njih trebamo maknuti one elemente koji su iz S. Znači, od ova tri, iz skupa od ova tri, treba maknuti papigu. Pa papige tu ni nema, pa ja ni ne mogu nešto posebno maknuti. A uglavnom, što mi nakon toga ostaje? Pa i dalje mi ostaju pas, hrčak i mačak, jer nije rečeno da ikoga od njih maknemo. Dakle, ostaće mi cijeli skup M. A u ovom drugom slučaju, znači S bez M, dakle, na početku imam skup S, dakle, u njemu je element papiga, i otuda trebam maknuti elemente skupa M.
Dakle, od tuda treba maknuti psa, hrčka i mačka. Pa budući da njih u skupu S ni nema, ne mogu ništa maknuti, a nije rečeno da maknem papigu, dakle, papiga mi ovdje i ostaje. To jest, ostaje mi cijeli skup S. I dakle, kad god će vrijediti da skupovi M i S nemaju zajedničkih elemenata, tada će vrijediti i da je M bez S jednako M, a S bez M jednako S. Dakle, ako je M presjek S prazan skup, tada je M bez S jednako M i S bez M jednako S. To će vrijediti i općenito, ne samo u ovom našem primjeru. S brojevima sličan zadatak bi glasio ovako: ako imaš 5 jabuka i netko ti uzme 3 kruške, koliko ti je jabuka ostalo? A naravno svih 5, jer ove 3 kruške nemaju veze s tim. E, to je slično ovoj razlici skupova. Idemo sad na zadatke za vježbu. Ovo su prva dva zadatka za vježbu, imamo ih ukupno 5. Ovo su treći i četvrti. I ovo je peti. Predlažem da sad zaustavite video, vratite se na prvi zadatak, riješite njega, tako nastavite sa svim ostalim zadacima, a kad sve riješite, onda pokrenite video dalje da vidite i moja rješenja. Ajmo, zaustavite video sad. I evo nam rješenja. Ovo je rješenje prvog zadatka, ovo je rješenje drugog, rješenje trećeg, rješenje četvrtog, ovo su rješenja petog od A do D i ovdje su rješenja petog od E do H. Ako vam je ovaj video bio koristan, lajkajte ga, pretplatite se na moj YouTube kanal, dijelite moje video i drugima i pišite i komentare ispod njih. Lijepi pozdrav svima!